u svetost zagrnuti. Gaze vojna za vojnom, kroz zore stoljeća, kroz svanuća. Da učvrste pletere i vrata grobova. Preko noći obični ljudi postaše vojnici. Odrastoše, san od taca do sanjaše. I bitke se ne boje. Kroz magle polja Kubreškog, kroz rose, kroz crne zime, niz kose, kroz šume mračne duboke, kroz vrleti Bosne srebrene, rodiše je, sačuvaše. Ilija Smiljanić, pripadnik brigade kralja Tomislava. Poštovane dame i gospodo, dobrodošli u kinodvoranu Kulturno-informativnog centra na obilježavanje 31. obljetnice brigade kralja Tomislava. Pozivam vas da ustanete i da pozdravimo. Zastavu hrvatskog naroda. Zastavu Hrvatskog vijeća obrane. I zastavu brigade kralja Tomislava. Koje su brigadu kralja Tomislava činile prvom i najboljom, kao i ostale postojbe koje su činili bojovnici ove brigade. Prva bojna Tomislava. Deseta bojna Miro Vitez Barešić. 13. bojna Hosa Jure Vitez Francetić. 4. bojna Posušje. 5. bojna. 6. Izvidničko-diverzantski vod Šunjalice. Tenkisti. Protuzračna obrana. Topničko-raketni divizijum. Inženjerija. Veza. Zdravstveni vod. Osma bojna vojne policije Boško Papić. Ministarstvo unutarnjih poslova. Specijalna policija. Sedamdeset deveta domobranska pukovnija. Prva gardijska brigada Ante Bruno Bušić. Slijedi himna hrvatskoga naroda koju će izvesti klapa Sveti Jeronim iz Šujice u spratnju profesora Marijana Mile Radoša.
Zamolit ću vas da još ostanete na nogama i da u minuti tišine odamo počast svim poginulim pripadnicima Brigade kralja Tomislava i svima onima koji su kroz povijest položili svoj život za slobodu hrvatskog naroda. Počivali u miru Božije. Svi narodi svijeta imaju svoje spomenike i svoje spomendane. Dubnjaci ponosno imaju dan svoje brigade, kroz koju je prošlo oko 4.500 bojovnika. Ovo je 31. obljetnica, dan i prigoda, kada se na poseban način sjećamo i junaka koji su dali živote za slobodu svoga naroda, a posebice onih koji su kao pripadnici Brigade kralja Tomislava dali svoje živote u Domovinskom ratu. S osobitim poštovanjem pozdravljamo sve obitelji poginulih, nestalih i umrlih hrvatskih branitelja i udruge iz Domovinskog rata. Naravno, pozdravljamo sve hrvatske branitelje, ravnatelje javnih poduzeća i ustanova, gospodarstvenike, zastupnike na općinskoj, županijskoj, federalnoj i državnoj razini i sve vas, drage goste, pristigle iz svih krajeva Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Dobro nam došli! Osobita čast nam je pozdraviti predsjednika Republike Hrvatske, gospodina Zorana Milanovića. Veleposlanika Republike Hrvatske u Bosni i Hercegovini, Ivana Sabolića. Tajnika i zaslanika potpredsjednika vlade i ministra hrvatskih branitelja, gospodina Špiru Janovića. Posebnog savjetnika predsjednika Republike Hrvatske za veterane Domovinskog rata, umirovljenog general pukovnika Marijana Marekovića, te generale Hrvatske vojske, Ljubu Česića Rojsa i Rahima Ademija. Konzula Republike Hrvatske u Livnu, Tomislava Vrdoljaka. Predsjednika vlade Herceg-Bosanske županije, Ivana Vukadina i predsjednika skupštine, Jozi Čosića. Ministra obrane Hrvatske Republike Herceg-Bosne, Vladimira Šoljića. Te zapovjednika obrane Mostara, Petra Zeleniku. Pozdravljamo također i predstavnika općina Posušje i Kupres, te sve udruge i koordinacije udruga proistekle iz Domovinskog rata, a posebno Brigadu Kralj Tomislav. Povodom obilježavanja 31. obljetnice Brigade Kralj Tomislav došlo je mnogo isprika zbog nemogućnosti dolaska i mnogo čestitki. Jedno od njih ćemo pročitati, onu generala Željka Glasnovića. Pozdravljam sve pripadnike Brigade Kralj Tomislav, sve dubnjake i kuprešake, kao i obitelji poginulih i umrlih pripadnika. 31. godišnjicu osnutka brigade, a sve poginule i umrle pripadnike, neka gospodin primi u svoje kraljevstvo, vječnu domovinu na nebu. Njihovim obiteljima izražavam iskrenu sućut. Brigada Kralj Tomislav bila je posebna. Bez lažne skromnosti tvrdim da je borbena spremnost brigade bila na većoj razini nego većina postrojbi koje su sudjelovale u Domovinskom ratu. Sami pogled na njihov ratni put potvrđuje te navode. Brigada je bila kralješnica obrane operativne zone sjeverozapadne Hercegovine.
Snaga i moć brigade Kralj Tomislav nije se nalazila samo u njenoj popunjenosti, opremljenosti i obučenosti, nego i u čvrstom karakteru ljudi s ovih prostora. Biti zapovjednikom jedne takve udarne brigade bila mi je posebna čast. Po svim elementima borbene spremnosti, brigada Kralj Tomislav bila je na razini ili čak iznad najboljih postrojbi hrvatskih snaga u Domovinskom ratu. Na vrhuncu rata, u ljeto 1993. godine, brojno stanje brigade je bilo više od 3000 ljudi. Dokaz da brigadu nisu vodili neki salonski stratezi su vlastiti primjeri vodstva i samog vrha zapovjedništva brigade, od kojih mogu navesti dvaput ranjenog zapovjednika HOS-a Ivana Mamića, zapovjednika Ivana Stanića koji je gotovo iskrvario na Jablaničkom ratištu, zamjenika brigade Dražena Milića, časnika za obuku Jirgena Šmita koji je poginuo, Mira Perkovića iz 10. bojne itd. Oni su samo neki od pokazatelja kako se vodilo i zapovjedalo vlastitim primjerom. A bez pomoći Dubnjaka u dijaspori, koji su opskrbljivali brigadu novčanim i materijalnim sredstvima, nikada ne bismo mogli izvršiti postavljene nam borbene zadatke. Dok su mnogi hrvatski vojni obveznici pobjegli, brigada je u svom sastavu imala i viking vod dragovoljaca, stranih državljana od Francuske do Argentine, koji su došli pomoći hrvatskom narodu u obrani od agresora. Bili su izvrsni i pouzdani vojnici, a više njih je dalo živote i bilo ranjeno za našu slobodu. Također, vojna HOS-a bila je integralni dio HVO-a brigade Kralj Tomislav. Hrabra, pouzdana vojska koja je junački ratovala, odbijala agresora i štitila narod tijekom cijelog Domovinskog rata. Onako kako zaboravljamo doprinos HOS-a, tako zaboravljamo i doprinos HVO-a, njegova četvrtog zbornog područja i brojne postrojbe, bez kojih danas ne bi postojala Hrvatska u sadašnjim granicama. Zadnju godinu rata od 23.000 pripadnika hrvatskih snaga, čak 11.000 njih bili su pripadnici HVO-a. Na kenotafu iz altara Zavjetne crkve Svete Mati Slobode u Zagrebu uklesana su imena 15.840 hrvatskih branitelja poginulih u Domovinskom ratu. Polovica poginulih na tom popisu su pripadnici HVO-a. Krajnje je vrijeme da se prepoznaju njihove zasluge, status i žrtva. Starozavjetni vojskovođa Gideon prije napada na neprijateljski tabor dao je zapovjed svojoj vojsci: ugledajte se u mene i činite isto. U toj jednoj rečenici se može sažeti cijeli moralni kodeks brigade Kralj Tomislav, koja je uvijek se vodila vlastitim primjerom. Na vrhuncu sukoba u BiH iz brigade Kralj Tomislav svakodnevno je na prvoj crti u prosjeku bilo angažirano 1100 bojovnika. Ponosan sam što sam bio zapovjednik tih momaka. Kada bi trebalo u dvije riječi opisati duh i moral brigade Kralja Tomislava, ja bih samo rekao Ljilja Zrno. Pripadnica saniteta HVO-a brigade Kralj Tomislav, koja je prije nego je preminula, izjavila: da ima 10 života, dala bih ih sve za svoj narod. Ona je bila dio saniteta brigade Kralj Tomislav, koji je u samo jednom dijelu bojišnice 1993. godine izvukao više od 100 ranjenika iz drugih postrojbi. To puno govori o profesionalnosti i predanosti našega saniteta. Mi koji smo preživjeli nikako ne smijemo zanemariti činjenicu da se boj za jedinstveno hrvatsko biće u domovini, Bosni i Hercegovini i izvan domovinskoj Hrvatskoj još uvijek vodi. Bitka se samo preselila na drugo bojno polje i vodi se drugim sredstvima. Bez naučenih lekcija osuđeni smo na ponavljanje istih grešaka iz prošlosti. To nije samo pitanje sadašnjosti, nego biološkog opstanka hrvatskog naroda. Danas trebamo iste onakve heroje kakve smo imali u Domovinskom ratu, koji će donositi ispravne odluke u kritičnim situacijama i svakodnevnom životu. Potičem vas i pozivam da hrabro i primjerom pokazujete i vodite u miru kako ste to radili i u ratu. A s odmakom vremena i istina će pronaći svoj put, jer samo je Bog gospodar povijesti.
Vojnički pozdrav i Božji blagoslov. Sada bih zamolila predsjednika općinskog vijeća Tomislavgrad, gospodina